Prijedlog za vojnu pomoć ukrajinskoj vojsci podrazumijeva i obuku koju bi provodili 80 hrvatskih časnika, a po potrebi bi odlazili i u Ukrajinu. Dokumentom bi se dozvoljavalo i da oko 100 ukrajinskih vojnika za potrebe obuke dolaze u Hrvatsku. Poštovani 238, stvari treba iznimno pojednostavniti. Ili ste za Ukrajinu, ili objesite ispred svojih ureda, svojih klubova ovaj znak. Dakle, stvari druge nema. A sve ostalo pada u vodu. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović prijedlog ministra obrane o obuci Ukrajinaca dobio je na stol, ali nije ga potpisao. Odavno je poznat njegov stav da će Hrvatsku i njezine vojnike držati što dalje od sukoba u Ukrajini. Ko što znamo i sad smo čuli, predsjednik države nije dao svoju prethodnu suglasnost, onda poštujte Ustav i poštujte članak 7 stavak 7 koji kaže ako nemate prethodne suglasnosti, Sabor odlučuje dvotrećinskom većinom. Da smatra kako je posrijedi neslaganje premijera i predsjednika o pitanjima zajedničke odgovornosti, poput vojske i vanjske politike, prvi je u raspravi spomenuo zastupnik IDS-a. Za nas ovo nije rasprava, nažalost, o Ukrajini i Rusiji, nego tko je uz Plenkovića i Milanovića, da se kolokvijalno izrazim, a u tome ne želim sudjelovati na taj način. Dok dio oporbe i samu raspravu ocjenjuje neustavnom, drugi predlažu inicijativu kojom žele pomiriti stavove premijera i predsjednika države. Mi se toplo nadamo da će premijer Plenković poduzeti ono što je jednostavno i što mora i što bi bio elementarni dio njegove odgovornosti. A to je da uputi na Ustavu utemeljen dopis i zahtjev ili molbu ili kako god to hoćemo predsjedniku države da se očituje o tome je li za, protiv ili će uskratiti bilo kakvu suglasnost. Što god on napravio, nakon tog čina mi ćemo glasati za. Ministar obrane u Sabor je stigao sa mnoštvom papira kao dokaz poštivanja iste procedure kada su u pitanju prethodni ministri, ali i predsjednici. Riječ je o potpisanim prijedlozima za odobrenje slanja hrvatskih vojnika u misije u inostranstvo. Za ministra problem je predsjednik sa svađalačkim stavom. Ja sam protiv, samo da sam protiv, nebitno što je to u pitanju. I zato danas ova rasprava, ali još uvijek ljudi ne mogu razlučiti da je riječ o interesu Hrvatske vojske, da je riječ o članici NATO saveza, članica EU misija, na koje je naša vojska uistinu u svim ovim dosadašnjim operacijama, misijama cijenjena. I da ovo prati se danas što se događa ovdje, da se narušava ugled Hrvatske vojske. Da bi prošao prijedlog bez potpisa predsjednika države, vladajući traže potporu dvotrećinske većine, za što im nedostaje 24 glasa. Rasprava nije otkrila imaju li ih u ovom trenutku. Prolazi li prijedlog ministra obrane, znači se 15. prosinca kada će se o tome glasovati. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.